Zenicablog.com, jedno mjesto za sve informacije iz Zenice. Zenica Blog. Sanjam, majko, kako pjevam, a ti me pitaš u mome snu, šta to činiš, sinko? O čemu u snu pjevaš, sine? Pjevam, majko, kako sam imao kuću, a sad nemam kuće. O tome pjevam, majko, kako sam, majko, imao glas i jezik svoj imao, a sad ni glasa, ni jezika nemam. Glasom koga nemam, u jeziku koga nemam, o kući koju nemam, ja pjevam pjesmu, majko. Vera u nasilu iz okoljenog Sarajeva, i ovaj ga je pitao kako vi u Sarajevu preživljavate, a Sidran kaže, sto put ću poginuti nego kako ostao živ. A onda ga je pitao šta vi poručujete iz Sarajeva Evropi, Sidran kaže, Evropu, kurvo, drži se hrano i iskustve. Bye.
Pesni rok
Sing, oh,
Zenicablog.com, jedno mjesto za sve informacije iz Zenice. Zenica Blog.